Europski centar izvrsnosti za personaliziranu medicinu, specijalna bolnica Sveta Katarina iz Zaboka, seli se u nove prostorije u Zagrebu. Na više od 4000 četvornih metara svojim će pacijentima i dalje osiguravati najsuvremeniji dijagnostički, terapijski i rehabilitacijski pristup. Znanstveni tim bolnice sudjeluje u istraživanju u kojem se oboljele od covida liječi matičnim stanicama. Ovo su pluća pacijenta koji je imao teži oblik covida. 90% pluća nije funkcioniralo. Nakon terapije mezenhimalnim matičnim stanicama iz koštane srži zdravog donora vidljivo je poboljšanje. Ovo je stanje njegovo 7 dana nakon aplikacije. Pogledajte kako ta pluća postaju transparentna, kako se zrak vraća nazad u odnosu na ovu tešku kliničku sliku. Uskoro će završiti druga faza ispitivanja. Rezultati su obećavajući. Oko 80% pacijenata kažu da u načelu, ako pacijent primi te mezenhimalne matične stanice prije citokinske oluje ili tijekom citokinske oluje, da praktički su rezultati takvi da niti jedan od tih pacijenata prema studiji ne bi trebao završiti na respiratoru. U suradnji s kolegama iz Izraela već se priprema treća faza kliničkog istraživanja, a primjena mezenhimalnih matičnih stanica mogla bi biti prekretnica u liječenju covida. No bolnica i drugim pacijentima nudi kompletnu dijagnostiku, liječenje i rehabilitaciju. Pacijenti dobivaju mogućnost precizne dijagnostike svih organskih sustava tijela. Slika koja nastaje je puno kvalitetnija, što onda nama radiolozima i ostalim kliničarima daje mogućnost puno preciznije i brže dijagnostike. Svi nalazi i digitalne snimke pacijentima će uskoro biti dostupni putem posebnog portala. Tako da je to jedan dobar putokaz i za javne bolnice kako međusobno razmjenjivati podatke i kako sustav učiniti što učinkovitiji. U ovoj bolnici koriste se najsuvremenijim tehnologijama u liječenju. U prilog tomu govori podatak da se u ovoj bolnici godišnje liječi oko 40.000 pacijenata iz Hrvatske i inozemstva.